bila jedna žena koja nikada nije plaćala misu za svog preminulog čovjeka, a svi drugi koji vi plaćaju, pa je pitali zašto nikada ne dadne misu za njega. A ona veli, šta će mu? Ako je u nebu, ne treba mu. Ako je u paklu, kasno mu, opet mu ne treba. Ako je u čistilištu, neka kurva vidi kako je meni bilo s njime. Eko što ona nije plaćala misu za svog muža, tako nikada vi nećete čuti s oltara kako se propovjeda ono evanđelje o zlom upravitelju koji, nakon što mu je gospodar povjerio sve, počne zlostavlja svoje podanike, praveći sebe Bogom. Zašto? Jeste li ikada u životu sreli luda čovjeka, budalu koji radi protiv sebe? Jel ve, pametniji su u tim situacijama nego li oni koji se smatraju pametnima? Kada naš Isus govori ovome da treba upozoriti nekoga na zlo, nije ovdje rečeno da se može bilo šta uzeti kao primjer, pa onda prisili druge da to prihvate. Može neko prisiliti da ubiješ čovjeka, pa traži svjedoke da moraš to učiniti. Ali to je protiv Isusa. Upamtite dobro, ni jedan upravitelj, slavio ne znam koliko godina svog upravljanja zloga, ako je suradnik sa izdajom, tajnom službom kao Juda Iškarijotski s velikim svećenicima, on ne može zastupati Isusa Krista ni biti vjernik. Ako upravitelj zlorabi evanđelje da bi se bogatio, da bi hotele otvarao, da bi otvarao nekakve domove, bilo za stare, bilo za mlade, da bi otvarao neke kafiće u crkve, upamtite, nikada ne može zastupati Isusa Krista i biti nositelj crkve i crkvene vlasti. Dalje, vi čujete danas jasno u evanđelju kako Isus govori u pluralu, u množini. Kome oprostite, bit će oprošteno, kome zadržite, bit će zadržano. Radi se o svakom vjerniku, jer ne može netko drugi nekome koji ti nepravdu nanosi u tvoje ime njemu tu nepravdu oprostiti. Zato Isus i kaže 7 puta 77, opraštaj bratu svome. Ne kaže on da je to u vlasti nekog svetog Petra ili nekog majmuna koji kaže da je on mjesto svetog Petra u ovom svijetu, nego se to odnosi na svakog vjernika. Ono što tebi netko učini nepravdu, ako mu je ne oprostiš, pred licem svevišnjega Boga to će doći na sud, jer sve mora doći na čistac, a Bog je onaj koji sve na čisto izvodi. I neka naš gospodin izvede sve na čisto. Njemu slava u vjekove. Amen. I neka bude proslavljen.